Pod strogim policijskim mjerama zaštite u Brodsko-posavsku županiju nešto prije 11 sati stigla je danas prva isporuka cjepiva protiv virusa COVID-19. Ovo je veliki dan za borbu protiv epidemije COVID-19. U ovim trenucima stižu isporuke prvih cjepiva za Brodsko-posavsku županiju. Riječ je o prvih 240 doza cjepiva proizvođača Pfizer. Evo ga, dakle, dočekali smo i taj trenutak da započnemo sa cijepljenjem na području naše županije. To je jako oružje u rukama liječnika u borbi protiv pandemije COVID-19. Nadamo se da će ovo vrijeme u kojem sada živimo, zahvaljujući cjepivu i ovim svim drugim mjerama koje ćemo još neko vrijeme morati provoditi, biti u dogledno vrijeme iza nas. Isporuku cjepiva sa svog je prozora promatrala Ankica, koja je zbog epidemije već mjesecima kao i brojni stariji građani pod staklenim zvonom. Mislite li da je ovo veliki dan za borbu protiv pandemije? Veliki je dan, ja sam rizična jako, znate, ja sam 86 godina navršila, ja očekujem da ću se isto cijepiti. Cjepivo je došlo na temperaturi od minus 70 u Republiku Hrvatsku. Ono će sada biti uskladišteno na temperaturi od plus 2 do plus 8 stupnjeva Celzijusovih. U malim prijenosnim hladnjacima će biti preneseno do odredišta gdje će se cijepiti. Temperatura također od plus 2 do plus 8. I kad se cjepivo razrijedi, ono ima određeno vijek trajanja. Taj vijek trajanja, ukoliko to razrijeđeno cjepivo bude na sobnoj temperaturi je 2 sata, ali koliko bude u frižideru onda je od 2 do 6 sati i tada ga treba iskoristiti. No prva isporuka u Brodsko-posavskoj županiji bit će uskladištena vrlo kratko. Već od ranog prije podneva krenulo je cijepljenje. Prva adresa bio je Slavonsko-brodski dom za starije i nemoćne, a prva koja se cijepila u Brodsko-posavskoj županiji je 78-godišnja Ruža Križ. Nisam se bojala, jela sam, prva sam se javila. Eto, rad vas svih mladi i rad svoje obitelji i našeg osoblja koji se s nama pate toliko. I svima nam je teško, i njima i nama, posebno da im Bog dade snage, da oni izdrže, onda će i nama biti dobro. A ovo je povijesni dan za cijelu našu domovinu, za cijelu Hrvatsku, pa i naravno za Brodsko-posavsku županiju. Evo, počelo je cijepljenje i sa ovim smatram da počinjemo pobjeđivati ovu opasnu zaraznu bolest. I dok se diljem svijeta vode velike polemike o tome cijepiti se ili ne, ovdje u Domu za starije i nemoćne u Slavonskom Brodu gotovo 80% korisnika izjavilo je da se želi cijepiti, no i ne čudi jer situacija je takva da oni od 25. kolovoza svoje obitelji praktički nisu niti vidjeli. Stanari doma su s nestrpljenjem očekivali cjepivo i evo, kada smo ih prošli tjedan, oko četvrtka smo ih obavijestili da će se danas provesti procjepljivanje, svi su uzbuđeni, sjede u svojim sobama, čekaju timove da ih dođu procijepiti. Korisnicima su ograničeni izlasci iz doma, znači oni svoje obitelji nisu vidjeli već 4 mjeseca i za njih ovo zaista znači slobodu i nadu i svjetlo na kraju tunela da će biti bolje i da ćemo s ovim cjepivom pobijediti pandemiju. Zainteresiranost korisnika doma veća je od 80%, tako da će od prvih 240 doza upravo u ovoj ustanovi biti potrošeno oko 160. Prva isporuka danas ide još na 4 adrese. U ovom trenutku cijepljenje je započelo u općoj bolnici dr. Josip Benčević, u općoj bolnici Nova Gradiška, u domu u Sveti Vinko u Novoj Kapeli, počet će još večeras u na Zavodu za hitnu medicinu i imamo 4 tima u domu za starije i nemoćne. Očekujemo uskoro registraciju Moderne, cjepivo također, koji ima malo lakšu manipulaciju sa ovim temperaturama i onda će nam biti ujedno i lakše. Ja moram kazati da je izuzetno drag mi odgovor naših kolega
liječnika obiteljske medicine koji su svi svesrdno prihvatili ovo cijepljenje. Iz Zavoda za javno zdravstvo s dolaskom cjepiva počinju i kampanju. Ovaj bedž nije bez veze, kaže mislim na druge cijepi se, jer cijepljenjem nas štitimo i druge. Evo samo još toliko. Tako misli i gospođa Ruža, prva koja je u županiji učinila konkretan osobni doprinos u borbi protiv epidemije cijepljenjem. Joj, poručili vam da se cijepe, da ćemo pobijediti i to, samo to. Da svi se cijepe. Et.